Jesen je pravo vrijeme za planiranje sljedeće sezone u vašem vrtu. Iako mnogi misle da je sadnja luka rezervisana za proljeće, postoji važna prednost sadnje crvenog luka upravo u jesen. Jesenja sadnja omogućava da luk razvije jači korijenov sistem i bude spreman za bujni rast na proljeće, što rezultira krupnim glavicama i zdravijom biljkom. Ovo je tajna koju iskusni baštovani dobro znaju, a danas ću je podijeliti sa vama. Prije nego što nastavimo, ne zaboravite da se pretplatite na naš kanal. Otkrijte još mnogo korisnih savjeta za baštovanstvo i uživajte u zdravim i bogatim plodovima iz vaše bašte. Sadnja crvenog luka u jesen ima mnogo prednosti. Dok luk odmara tokom zime, korijenov sistem se razvija u dubinu zemlje, pripremajući biljku za brz i snažan rast čim temperature počnu da rastu u proljeće. Time dobijate ne samo zdravije glavice, već i berbu koja stiže ranije nego kod proljećne sadnje. Uz pravog saveznika u vrtu možete čak i povećati otpornost biljke na bolesti i štetočine. Dok razmišljate o svojoj bašti, zanima me odakle nas gledate. Ostavite komentar ispod i napišite iz kog grada pratite naše savjete. Volim da čujemo od vas i da podijelimo iskustva. Baštovanstvo je uvijek zanimljivije kada ga dijelimo sa drugima. Pa idemo odmah na naš video. Kada sadite crveni luk u jesen, birajte dobro drenirano i sunčano mjesto. Zemlja treba da bude obogaćena organskim đubrivom, a luk postavite na razmak od oko 10 cm. Tako ćete osigurati dovoljno prostora za rast glavica. A sada dolazimo do ključnog savjeta. Mrkva je biljka koju treba posaditi pored crvenog luka. Zašto baš mrkva? Ove dvije biljke se odlično slažu jer pomažu jedna drugoj. Crveni luk odbija štetočine koje napadaju mrkvu, dok mrkva pomaže u prozračivanju tla i time poboljšava uslove za rast luka. Zajedno stvaraju savršeni balans u vašem vrtu. Sadnjom crvenog luka u jesen, uz dodatak mrkve kao zaštitnog saveznika, obezbijedit ćete bogatiju i zdraviju berbu na proljeće. Hvala vam što ste ostali do kraja i ne zaboravite da podijelite ovaj video sa svojim prijateljima na društvenim mrežama. Srećna sadnja i vidimo se uskoro s novim savjetima. Ako ste mislili da je sezona sadnje gotova, razmislite ponovo. Septembar je savršeno vrijeme za sadnju određenih povrtlarskih kultura kako biste imali svježu i zdravu hranu i tokom jeseni. U ovom videu otkrićemo 10 kultura koje možete posijati sada i zašto je septembar idealno vrijeme za to. Ako ste novi na kanalu, ne zaboravite da se pretplatite i podijelite ovaj video sa svojim prijateljima koji vole baštovanstvo. Pa idemo odmah na video. Zelena salata voli blage temperature što čini septembar savršenim za sadnju. Također možete uživati u blagoj klimi kako bi vaša salata rasla bez rizika od prevelike toplote, što daje hrskave i ukusne listove. Sadnja luka u septembru osigurava da biljka ima dovoljno vremena da se ukorijeni prije nego što stigne zima. Na proljeće ćete imati zdrav i jak luk spreman za berbu. Peršun voli hladnije uslove, a sadnja u septembru omogućava mu da se polako razvije. Kada temperatura opadne, peršun će rasti sporije, ali će izdržati blage mrazeve, omogućavajući vam da ga berete čak i kasnije tokom jeseni. Septembar je odličan mjesec za sadnju špinata jer voli hladnije temperature. Špinat brzo raste i može podnijeti niže temperature, a brza berba omogućava vam da uživate u svježem povrću prije zime. Rotkvice brzo rastu i spremne su za berbu za samo 4 do 6 nedjelja. S obzirom na to da im je potrebno manje svjetla i da ne podnose ekstremne vrućine, septembar je idealno vrijeme za njihovu sadnju. Kelj je kultura koja se često sije u jesen jer mu prijaju hladni dani. Listovi postaju slađi nakon prvog mraza, pa je septembar idealan za sadnju kako bi biljka imala dovoljno vremena da sazri prije nego što temperatura padne.
Brokoli raste dobro u hladnijim uslovima, a septembar omogućava biljci da se razvija bez prevelikih ljetnih vrućina. Ova kultura će biti spremna za berbu tokom kasne jeseni ili čak ranog proljeća ako je vrijeme blago. Blitva je izuzetno otporna i može se sijati tokom septembra kako bi vam osigurala bogatu i hranjivu berbu tokom jeseni i zime. Ova biljka odlično podnosi hladnije dane. Septembar je sjajan mjesec i za sadnju mrkve, jer hladnije temperature poboljšavaju njen ukus. Mrkva može ostati u zemlji i nakon mrazeva, postajući slađa i hrskavija. Na mjestu broj 10 je grašak. Grašak je biljka koja voli hladnije vrijeme, a sadnjom u septembru imate priliku da se on ukorijeni prije zime. On će zatim nastaviti svoj rast u proljeće, a spreman će biti za berbu u junu naredne godine. Ovo je sjajan način da unaprijed planirate svoju proljetnu berbu. Dragi prijatelji, pošaljite ovaj video i vašim prijateljima na društvenim mrežama. Hvala vam puno na tome. Stavite na vatru 500 ml vode da proključa. Danas vam donosim odličan savjet za sjetvu svih jesenskih kultura, pa ostanite sa nama do kraja videa da pogledate ovu super tehniku za jesensku i zimsku sadnju povrtlarskih kultura. U proključalu vodu dodajte 2 lovorova lista. Lovorov list sadrži prirodne hemikalije i zato je prirodni insekticid i fungicid koji može pomoći u zaštiti biljaka jer odbija određene štetne insekte poput muva, mrava i moljaca, a istovremeno lovor spriječava razvoj gljivica na lišću i korijenu biljaka i doprinosi zdravijem rastu i razvoju biljaka. Dodajemo 1 čen bijelog luka. Bijeli luk je isto kao i lovor prirodni insekticid i fungicid i odličan je kao prirodni dodatak za zaštitu biljaka od štetočina i gljivica. Smanjite vatru i kuhajte sve zajedno oko 15 minuta. Ostavite da odstoji 3 sata. Ovo je jako koristan koncentrat koji možete koristiti za namakanje zemlje prije sjetve bijelog luka, crvenog luka, zelene salate, blitve, špinata, peršuna, mrkve, kupusa. Procijedite i razblažite sa 5 litara vode. Sa ovom tekućinom natopite zemlju prije jesenje sjetve. Dragi prijatelji, bilo bi nam drago da ovaj video proslijedite i vašim prijateljima na društvenim mrežama. Hvala vam na gledanju.